gledam svoju učiteljicu, osjećam se kao da sam zaronila u more, koje se svjetluca kristalno plavom bojom neba. To more je toplo, u njemu rastu koralji svih boja, ribe veselo plivaju i čuje se samo zvuk valova. Moja učiteljica ima najveći zagrljaj, velik kao ocean. Dolje, na samom dnu, gdje rastu alge, sjaji se dragi kamen, koji obasjava čitavo more. Taj dragi kamen je kao učiteljičino srce i kad se bolje zagledam u njega, vidim njezine osjećaje koji blistaju različitim tonovima. Gore nešto malo iznad algi gledam dvije velike svjetlucave ribe koje plivaju u morskim kristalima. Svjetlucave ribe su poput učiteljičinih očiju, a morski kristali poput njezina osmijeha. Zato, kad me neko pita da opišem svoju učiteljicu, ja samo jednom riječju kažem more.